Nikoga nije briga za Bitcoin. U ovom videu ću vam pokazati zašto, u ovom videu ću vam pokazati točne podatke. U ovom videu ćete i vi shvatiti da to zvuči gotovo nevjerojatno, ali je istinito. Za Bitcoin nikoga nije briga. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav dragi gledatelji, dobrodošli na kanal Kripto Teme, drago mi je da ste ovdje, ali drago mi je da svačate da ništa što ćete ovdje čuti nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet, kripto tržište je rizično, ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Jedini savjet koji vam ja mogu dati i savjet koji ne posluša 80% ljudi, ali ipak je do njih, ne do mene, a to je savjet da sada opalite jedan jedini like dolje ispod ovog videa, hvala vam najljepša, puno ćete tako pomoći razvoju kanala, ako još niste postanite subscriber i napišite mi, u, inače to pitam u lajvu, ali evo možemo i ovako. Napišite mu komentar od kuda ste zajedno sa mnom na ovom putovanju, iz koje države, grada, mjesta, sela, općine dolazite. Napišite dolje u komentar, bit će mi drago ili još bolje napišite koje su vam omiljene kriptovalute, od kojih vi kriptovaluta očekujete eksploziju i velike stvari u ovome cirkusu i ciklusu koji svi očekujemo da ide na najjače. Večeras u 8.30 vidimo se u live streamu. Ako ste jumbo član ovoga kanala, bit će mi drago da se vidimo. Bavit ćemo se ozbiljnim temama puno, a danas bavimo se sa Bitcoin Malo je zvučala dramatična ona rečenica, međutim zaista je tako. Za bitcoin nikoga nije briga ljudi zvuči gotovo nevjerojatno ali je tako. Bitcoin je u ovom trenutku 63.800 u trenutku snimanja ovog videa noće se bio i preko 64-64500 i ja kažem idem pogledati jedan detalj da vidimo kad je bitcoin bio prije nekoliko godina na cijenama od 60 i nešto kad je prvi put probio ATH kad je cijeli svijet bio u euforiji kad su svi živi trpali na Bitcoin jer evo ga, novi ATH, idemo te demon i tako dalje, da vidimo kakav je bio interes u svijetu tada, a kakav je sada na istoj toj cijeni. Na Google Trends za cijeli svijet, podatke unatrag zadnjih pet godina, da vidimo kakav je bio interes za pretragu how to buy Bitcoin. I mi dođemo do nevjerojatnih podataka. U posljednjih pet godina mi, mi ovdje imamo podatke da je upravo sada po ovoj cijeni od 60 i nešto tisuća dolara, interes za Bitcoin najmanji nego ikad u posljednjih pet godina. Kad je Bitcoin išao na tih 60 i nešto tamo. Ovdje je bio Halving 2020. godine. Nakon Halvinga malo se povećao interes za Bitcoinom, sve super, nakon toga pao interes i gotovo how to buy Bitcoin. Halving ne utječe na interes, jer ljudi ne znaju ni šta je Halving, ne znaju šta je Bitcoin, njih zanima samo, e rođo, kako da ja zaradi novce. Mjesecima kasnije, kad je cijena eksplodirala, cijeli svijet je počeo raspitivati se, kad je već kasno, kako kupiti Bitcoin kad je već otišlo gore. I onda opet korekcija i novi zalet i ovdje vidimo opet cijeli svijet tipka kako kupiti Bitcoin. Ali cijena je bila ovdje na ATH po pretragama, cijena je bila na 60 nešto tisuća. Mi sad imamo situaciju nikad manji interes za pretragom u svijetu. Ljudi, ovi podaci nam govore da je Bitcoin tu gdje je samo zato jer ga kupuje institucije, ne zato jer ga kupuje mali čovjek. Mali čovjek još nije došao u fazu da trpa. Kad je taj trenutak? Šta vi mislite? Napišite mi dolje. Da li vi mislite da, da će ovaj trenutak biti 80 tisuća cijena Bitcoina možda? 85? 000, 100 tisuća? Koju cijenu? institucije trebaju napraviti Bitcoinu, do koje cijene veliki jaki trebaju trpati da ga oni dignu, jer i do ove cijene sad od 60 i nešto digli su ga oni, a ne zato jer vi kupujete. Mene zanima vaše mišljenje, do koje cijene Bitcoin treba doći da ovaj graf ovdje nam pokaže da je cijeli svijet poludio za Bitcoinom. A dok čekate 8.5 i live stream samo za Jumbo članove, pogledajte i ostala videa ovdje na kanalu, nemojte biti za ostatku i vidimo se na našem portalu kriptoteme.io.